Molim vas jedan pljesak. Hvala lijepa. Pozdravljamo sve drage Vukovarke, drage Vukovarce i drage nam goste ovdje u središnjem dijelu grada Vukovara, na središnjem Vukovarskom trgu, ali i sve vas, dragi naši gledatelji i gledateljice Hrvatske radiotelevizije. Grad Vukovar je, eto i ove godine, središte okupljanja turističkih manifestacija gotovo iz cijele Hrvatske. Naravno i ove godine ovdje je bogata enogastro ponuda, izuzetno lijep i bogat, kvalitetan kulturno-umjetnički program i nešto po čemu smo izuzetno prepoznatljivi u svijetu, a to je naša nematerijalna baština. Dame i gospodo, izuzetno nam je također zadovoljstvo što je danas sa nama gradska glazba iz Sinja koji su svoj program već izveli u prijepodnevnim satima i na neki način i najavili ovu našu svečanost proslave Dana grada Vukovara, ali isto tako i evo svečanost otvaranja ovog festivala. Molim vas jednim velikim pljeskom pozdravimo gradsku glazbu iz Sinja. U ovom sjajnom društvu sinjskih glazbenika, kao što ste uspjeli vidjeti, su ove prekrasne mlade djevojke, vukovarske mažoretkinje, koje već 18 godina djeluju u ovom gradu kao juniorske i kadetske kategorije. Predivne djevojke zaslužile su jedan veliki pljesak. Vjerujem da se mnogi vas sjećaju 2017. godine kada se ovdje na vukovarskim ulicama trčala Sinjska alka. Alkari su i danas sa nama, ali ne zato da bi trčali alku, nego su ovdje kako bi ponovno ukazali na našu povijest, na našu tradiciju kojom se toliko ponosimo i koju trebamo čuvati i zato su oni danas ovdje. Kao što je s nama danas i dio povijesnih postrojbi. Tu su Frankopanska garda iz Ogulina, tu je Varaždinska građanska garda, takozvani Purgari. S nama je danas i Viteško udruženje Kumpanija iz Blata i članovi Hrvatskog glazbenog društva Sveta Cecilija s Korčule koji će nam izvesti poznatu Morešku. Danas je veliki dan u Vukovaru. Vukovar slavi svoj dan. Blagdan je Svetoga Filipa i Jakova, zaštitnika ovoga grada. Pa stoga čestitamo svim Vukovarkama i Vukovarcima njihov dan. I ujedno pozdravljamo sve naše drage prijatelje i uzvanike koji su danas ovdje u Vukovaru s nama. A posebno se zahvaljujemo na dolasku i lijepo pozdravljamo. Danas smo izuzetno počašćeni što je s nama predsjednica Republike Hrvatske, gospođa Kolinda Grabar-Kitarović. S nama je izaslanica predsjednika Hrvatskog sabora, saborska zastupnica gospođa Marijana Balić. S nama je izaslanica predsjednika Vlade Republike Hrvatske, ministrica regionalnog razvoja i fondova Europske unije, gospođa Gabrijela Žalac. A čestitamo i našem domaćinu njegov dan, a tko je to drugi nego gradonačelnik grada Vukovara, gospodin Ivan Penava. Lijepo pozdravljamo zastupnice i zastupnike u Hrvatskom saboru te članove Europskog parlamenta.
Pozdravimo nadbiskupa Đakovačko-osječkog u miru monsignora Marina Srakića, vukovarskog bardijana fra Ivicu Jagodića i svo svećenstvo koje je danas s nama. S nama su isto tako i danas mnogobrojni državni tajnici, te brigadni generali Hrvatske vojske. A posebna nam je čast pozdraviti izbornika Hrvatske nogometne reprezentacije, gospodina Zlatka Dalića. Jednako tako i bivšeg, ne manje popularnog gospodina Čiru Blaževića. S nama je danas i glavni urednik Večernjeg lista, gospodin Dražen Klarić. Zatim glavni urednik sportskih novosti, gospodin Mario Zorko. Glavna urednica portala Moja domovina, gospođa Ruža Studer-Babić. Pozdravljamo sve predstavnike svih institucija, vukovarske gospodarstvenike, ravnatelje obrazovnih, kulturnih, zdravstvenih i sportskih ustanova, te predstavnike udruga građana. Također na kraju pozdravljamo i sve predstavnike gradova i općina prijatelja grada Vukovara, te sve goste koji su danas s nama u ovom prekrasnom dunavskom biseru, našem Vukovaru. A festival Svi zajedno, Hrvatsko naj, jedinstven je festival koji na jednom mjestu, kao što vidite, okuplja cijelu lijepu našu s ciljem predstavljanja svih naših vrijednosti, ali i s ciljem brendiranja Vukovara i okolice kao odredišta kontinentalnog turizma. A tome svakako pridonose i brojne manifestacije koje se tijekom godine održavaju u Vukovaru. Svi već znaju za Vukovarski filmski festival, zatim Advent u Vukovaru koji je ove godine bio najljepši, a jedna od manifestacija koju treba istaknuti je i pokladno jahanje koje organiziraju članovi udruge Potkova. A upravo ti članovi sa svojim naravno ljubimcima izlaze ovdje ispred naše pozornice. Konjanici iz udruge Potkova, dakle nositelji su manifestacije pokladnog jahanja. A kad smo već kod jahanja i zaprega, evo možda jedna ovako zgodna informacija da ćemo sutra u okviru ovoga festivala imati i predstavljanje najljepše svatovske zaprege. Pa ako među vama, dragi naši gosti, dragi naši Vukovarci, sada ima i onih mladih koji razmišljaju o braku i već su napravili onaj posljednji korak prije sudbonosnog dana, evo prilike možda da iskušaju upravo tu svatovsku zapregu sutra ovdje u Vukovaru. Ja vas lijepo molim jedan veliki pljesak za udrugu Potkova. Jedna sjajna manifestacija ovdje u Vukovaru, osobito naravno u vrijeme poklada, Naškara, treba vidjeti. Ovaj jedinstveni festival, autorsko djelo Aleksandra Kovačevića, podržale su brojne županije, gradovi, turističke zajednice, kao i brojni mediji, a sve u skladu sa sloganom Svi zajedno, Hrvatsko naj. U naredna 3 dana u bogatom programu ovdje će se predstaviti, osim već spomenutog Sinja, i sudionici iz Zagreba, Krapinsko-zagorske županije, Donjeg Vidovca, Vrbovca, Siska, Pirana, Ogulina, Osijeka, Umaga, Varaždina, pa sve južno do našega Dubrovnika. Kao što smo rekli, gotovo cijela Hrvatska ovih dana više ovdje u Vukovaru. Nabrali smo u stvari, Ljiljana, samo jedan mali dio onoga na što je Vukovar itekako ponosan. I ne samo Vukovar, nego cijelo ovo područje. Ja sam siguran, dame i gospodo, da je na to izuzetno ponosan i gradonačelnik grada Vukovara. Dame i gospodo, vrijeme da vas pozdravi gospodin Ivan Penava, gradonačelnik Vukovara. I naravno, kao domaćin, zaželim vam dobrodošlicu. Vukovar danas može biti ponosan, a mi čestitamo još jednom od srca. Hvala vam lijepo. Poštovane dame i gospodo, dragi prijatelji, u ovoj prigodi posebno bih pozdravio poštovanu predsjednicu Republike Hrvatske, gospođu Kolindu Grabar-Kitarović, poštovanu izaslanicu predsjednika Hrvatskog sabora, saborsku zastupnicu gospođu Marijanu Balić, poštovanu izaslanicu predsjednika Vlade Republike Hrvatske, ministricu regionalnog razvoja i fondova Europske unije, gospođu Gabrijelu Žalac, poštovane saborske zastupnice i zastupnike te članove Europskog parlamenta, nadbiskupa Đakovačko-osječkog u miru monsignora Marina Srakića, gvardijana vukovarskog fra Ivicu Jagodića i svo svećenstvo.
poštovanog zamjenika župana Vukovarsko-srijemske županije gospodina Damira Barnu, poštovane državne tajnike i pomoćnike ministara. Posebno bih istaknuo ambasadore festivala, nadbiskupa Đuru Hranića i glavnog urednika Večernjeg lista gospodina Dražena Klarića. Za kraj kao šećer, naravno, čovjeka koji nas je naučio što znači poniznost, požrtvovnost, pa možemo reći okupljanje kroz zajedništvo. Jedan velik pljesak za našeg izbornika gospodina Zlatka Dalića. Posebno zahvala svim gradovima i općinama, prijateljima grada Vukovara, ali i svima onima koji su se uključili u ovu akciju ili projekt Hrvatskog zajedništva i time dali zapravo svoj doprinos kako bi se ovaj festival održao po drugi put u našem gradu i nadamo se kako će postati jedan od najvećih manifestacija u Lijepoj našoj. Također posebno zahvala medijima, osobito Hrvatskoj radioteleviziji koja nas prati i kojoj evo zahvaljujemo na izravnom uključenju i prijenosu ovog čina otvorenja. Vukovar, evo skratit ću, vidim da me već gledaju ovako napeto, naravno simbolizira zajedništvo koje evo i na tragu hrvatske nogometne reprezentacije gospodina Zlatka Dalića, ali i prije toga vatrenih gospodina Miroslava Blaževića, na tragu Domovinskog rata, na tragu Vukovarskog vodotornja koji simbolizira to zajedništvo. Ovo je doista pravo mjesto i pravo vrijeme da ga prezentiramo u svojoj punini bogatstva, kulture i to ove nematerijalne baštine kojom evo na ovaj način pokušavamo i svijetu pokazati, ali i sačuvati i isprezentirati upravo u ovome gradu, na ovom svetom mjestu i ja vam se svima od srca zahvaljujem što ste dali svoj doprinos tome. Siguran sam da poput ovoga srebra na svjetskom prvenstvu, da svi ti rezultati dolaze kroz marljiv rad, zajedništvo, jednu dobrohotnost koju neupitno svi mi ovdje samom svojom nazočnošću ispoljavamo. Stoga svim sudionicima veliko hvala i onima što su bili prošle godine, što ih ove godine što nisu s nama, ali siguran sam da će kroz godine koje su pred nama ova priča samo rasti i dalje i dalje i dalje. Hvala vam lijepo, već mi je govora za danas poprilično dosta, budite u zdravlju i uživajte u današnjoj manifestaciji. Hvala lijepo. Hvala vama, kakav je dan? Hvala gradonačelniku Vukovara, gospodinu Penavi, a vjerujem da ste se svi uvjerili vašim dolaskom da je Vukovar svake godine sve ljepši i ljepši, ali ono najljepše u njemu su njegove djevojke, a to su naše mažoretkinje. ¡Levántate! ¡Vamos a
zaslužili su zaista veliki pljesak. Već smo spomenuli da se u Vukovaru svake godine, tijekom cijele godine u stvari održavaju brojne manifestacije i veliki dio tih manifestacija, ili bolje rečeno za veliki dio tih manifestacija, zaslužni su upravo mališani, odnosno dječica koje se okupljaju i djeluju kroz razne udruge ili zajednice unutar vrtića, unutar škola, onda se druže pa lijepo crtaju, plešu, pjevaju, bave se kreativnim radom i moram priznati da su vrlo aktivni i u nekim ekološkim projektima. Evo, oni koji su bili u onim prijepodnevnim satima ovdje na Središnjem trgu, imali smo zaista jednu lijepu manifestaciju koja se zvala Cvjetni korso. I upravo zato ovaj festival Svi zajedno Hrvatsko naj Vukovar 2019. ne bi bio potpun da nema tih malih divnih bića vukovarskih mališana koji će obogatiti ovaj program. Ali tu su neizostavno i vukovarski golubići pod vodstvom Dubravke Lemac. Sveta Cecilija dolazi nam iz Korčule i predstavit će se plesom i pjesmom Moreška. A što bika vojska ovo je?
Družba stala, pram Arapu njoj mrzeću. Sad poštenje vidiš moje, ko veliko carstvo daje. Sad viteže skupi svoje, trpeć trudi, zakivaj. Dobre voljo viteže, da steč vilu, moj ću biti. Vilu, stvari srce steže, u oganj mili plemeniti. Dobre voljo viteže, pripremam sam za dobiti. Urra!
glazbeno društvo Sveta Cecilija s Korčule pokazalo je sve bogatstvo plesa, pjesme i borilačkih vještina. Ta mladost nam je pokazala kako se prenosi tradicija. Svaki dio lijepe naše ponosi se svojim pjesmama i plesovima, ali svakako i narodnim nošnjama, a jedno od najstarijih društava na ovome području koje njeguje pjesme i plesove Slavonije je Hrvatsko kulturno glazbeno društvo Dunav. Pokazat će oni sada nama što znaju pjevati, ali i kako znaju zaplesati.
Dame i gospodo, na pozornici su lipe dame koje su dobile toliko puno nagrada u dijelu etnoglazbe.
Siska. Ove prekrasne cvjetne modele su tako uspješno prošetale vukovarskom pistom naše mažuretkinje, jednako uspješno i jednako profesionalno baš kao i svjetske manekenke koju su istu ovu reviju šetale u New Yorku, Tokiju, Parizu, Milanu i drugim destinacijama, a vjerujem da prepoznajete ove jedinstvene kreacije naše poznate i istaknute etnodizajnerice Mine Petre koja je i suorganizatorica ovoga festivala, pa molim da ju lijepo pozdravimo. Večera su etno kolekciju prošetale naše mažoretkinje. Bila je to kolekcija Cvjetna Slavonija, rascvjetana priča o ljepoti Hrvatske i slavonske baštine i stvaralaštva. A kolekciju cvjetnih odjevnih kreacija dopunili su i modni slavonski cekeri, također ukrašeni cvjetnim detaljima i to iz više nošnji, više krajeva lijepe naše. A žene iz Donjega Vidovca sutra će nam upravo ovdje pokazati kako se izrađuju ovi cekeri od komušine, pa molim sve žene, djevojke i djevojčice koje su zainteresirane neka dođu naučiti. Koje žele u stvari naučiti kako se napravi jedan ceker od komušine u skladu i sa nekim ekološkim trendovima. Izbacujemo polako sve više plastične vrećice i ovo je sjajan nadomjestak, originalni hrvatski proizvod. Inače iz Donjeg Vidovca, dame i gospodo, osim ovih dama koje će nam pokazati kako se pletu cekeri od komušine, dolaze nam i zlatari. Točnije, ispirači zlata. Mnogi ne znaju da se prije 100-tinjak godina na Dravi u stvari tražilo i ispiralo zlato. Doduše, nije to bilo baš kao u američkim filmovima da se neko obogatio, ali su si ljudi sasvim solidno sa tim zlatom mogli malo popuniti kućni budžet, naravno uz onu nekako osnovnu djelatnost, a to je košararstvo. To ćemo sve naravno vidjeti ovih dana ovdje u Vukovaru, kao što ćemo vidjeti u nastavku još jednu lijepu demonstraciju viteške borbe ili borbene atrakcije u plesnom izričaju viteškog udruženja Kumpanija iz Blata. Nije doći ovdje. Nisam došao da moj bijem. Već da dopusti odobijem. Za izvesti ples od boja glavareva, ako je voj. I on ti sada dopustno je. Da govoriš o glavore. A na duž je tvoje bojno. Da ga pridoš dragovoljno. Moj glavare, poštovani, ja se sada nanjao vani. I štovano svoj gospodin, koji ovdje sedi s vami. Dopušta li vaša voja da izvedem ples od boja? Ajmo, Penova! Oj, vitezi, moji dragi, sad vi stojite svi pripravni. Ja sam sad vi na divanu i govorio me i dan. Sa glavarom pridostojni, tako vi su sazvani. Svaki ki se mira najde, neka za mnom boj za glave, ko viteški naš ples voli, neki zvati svoj mačkoj.